Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gost današnje TV Bujice je gospodin Zdravko Ronko, gradonačelnik Požege i saborski zastupnik u dva posljednja saborska mandata. U sedmom sazivu Sabora gospodin Ronko član je Odbora za obranu i Odbora za ratne veterane Hrvatskog sabora, a inače bio je dio pobjedničkog tima Kukuriku koalicije u petoj izbornoj jedinici gdje je zajedno sa Igorom Dragovanom i Željkom Sabom porazio premijerku tada Jadranku Kosor. Dobro večer, gospodine Ronko. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Početkom tjedna u Požegi bio je gospodin Stjepan Mesić. Tamo su se nekako, možemo reći, nastavile trzavice sadašnjeg i bivšeg predsjednika. A kako je to sve skupa izgledalo, snimili su kolege sa Osječke televizije. Kada je predsjednički protokol prije nekoliko dana objavio da će bivši predsjednik Stjepan Mesić posjetiti Požegu u svojstvu izaslanika predsjednika Republike dr. Ive Josipovića, kako bi odlikovao Veljka Mandića, preživjelog zatočenika iz logora Grđevica, Bučje i Vučevica kraj Pakraca, cijela javnost odmah zaključila da time napokon završava sukob između Pantovčaka i Grškovićeve, koji već neko vrijeme traje zbog različitih stajališta u svezi opstanka ureda bivšeg predsjednika. No nesporazum između aktualnog i bivšeg šefa države ipak su nastavljeni. Ja znam šta im, koje poslove ima premijer jer sam bio. Znam koje poslove ima predsjednik sabora jer sam bio. Znam koje poslove ima predsjednik republike jer sam i to bio. A ja sada imam još jedno iskustvo, bivši predsjednik i koji su moji poslovi. Mesić je u Požegi priznao da ga je uvrijedio način na koji je doznao Josipovićevo stajalište o uredu bivšeg predsjednika i ne zna zašto mu ga je predsjednik izbjegao osobno priopćiti. Ja sam sa Josipovićem, predsjednikom Josipovićem, bio na večeri jedan dan. Drugi dan on daje izjavu da treba ukinuti ured predsjednika. To je sve meni mogao reći, to je njegovo mišljenje, to je meni mogao reći za večerom na koji me je pozvao, a ne preko medija. Ja nemam ništa protiv da se razgovara, ali postoji način. Predsjednik Josipović, smiren kao i obično, nije se dao isprovocirati. Što se tiče aktualnog šefa države, između njega i Mesića nema nikakvog spora, a smatra i kako njih dvojica nemaju oko čega usuglašavati stavove. Bivši će predsjednik, bude li prilike, opet biti njegov izaslanik, a sastanke može dogovarati kako hoće. Predsjednik nikada nije privatna osoba. I kad mu istekne mandat, on više ne može nikada biti privatna osoba. K meni dolaze i bivši predsjednici, i ambasadori, i ministri, i sadašnji ambasadori, i bivši ambasadori. Dakle, to je jedan posao koji netko mora učiniti. To ja ne mogu u svojoj kuhinji napraviti. Ako neko misli da to može, to je druga stvar. Stjepan Mesić posjetio je Požegu kako bi pripadniku srpske manjine, zatočeniku srpskog logora kod Pakraca Veljku Mandiću, u ime predsjednika države dodijelio orden Hrvatskog trolista za zasluge u Domovinskom ratu. Osim Mesića, orden za Mandića predložio je i požeški gradonačelnik Zdravko Ronko. Činjenica je da se Veljko Mandić tada otvoreno suprotstavljao izuzetno izraženoj nacionalističkoj struji unutar pakračkog SDS-a i da je zbog toga 21.8.1991. godine zarobljen od ekstremista iz SDS-a. Sam Mandić se zalaže za to da se krivnja za ratni zločin individualizira, a ne generalizira. To je za mene velika stvar i vidim da sam pravedno postupio od početka i do završetka rata i od završetka pa do danas.
Zalažem se da ne bude kriv narod kao narod u tima zločinima i u tima zatvorima, nek da budu tačno krivi oni ljudi koji su taj zatvor osnovali, koji su te ljude maltretirali, postoje njihova imena i prezimena. Iako optužnice za logore Grđevica i Vučevica još uvijek nisu podnešene, za logor Bučje ipak je donijeta i pravomoćna presuda. Osuđena su šestorica za te zločine, međutim do kraja nije istraženo jer imamo još 21 nestalog za kojeg ne znamo sudbinu. I ja sam rekao da je i udruga iz Pakraca, HVIDRA, Pakračka podnela još 20 kaznenih prijava protiv pojedinaca. A sud naš je radio i dio posla je odrađen. Referendumsko pitanje dana je može li Hrvatska sa novom vladom izaći iz krize. Da ili ne, dragi gledatelji. Gospodine Ronko, mi ćemo to komentirati na kraju emisije. Krenimo redom. U gradskoj vijećnici u Požegi predstavljen je istoga dana kada je gospodin Mandić odlikovan i Ured za vezu sa Međunarodnim kaznenim sudom u Hagu. To je organizirao Centar za razvoj civilnog društva Delfin iz Pakraca. Međutim, ono što je nekako možda i obilježilo njihovu prezentaciju, bila su prikazana dva filma i vi ste onda diskretno reagirali jer su oba filma bila titlovana umjesto na hrvatskom jeziku na tečnoj ekavici, odnosno srpskom. Zašto ste se odlučili za takvu reakciju, gospodine Ronko? Pa morao sam se na neki način odlučiti, naprosto iz razloga što je Međunarodni kazneni sud, odnosno predstavnici Ureda Međunarodnog kaznenog suda, imali su posebnu čast da upravo se predstave u starogradskoj vijećnici grada Požege, koja već kroz 4 stoljeća služi za potrebe gradskog magistrata ili gradske uprave. I koja je poznata po tome što je prvi puta u Hrvata 29.12.1847. godine, dakle u uvodu one burne 848. Dakle, prvi put je tada donešena odluka upravo u toj vijećnici da se upravi govori i piše hrvatskim jezikom i hrvatskim pismom. I da kako, ako će se tu prikazivati engleski filmovi i biti prevedeni, odnosno titlovani, onda sam ja zamolio gospodina Kristofera Fraja da to bude na hrvatskom jeziku titlovano, ne na srpskom. Mislim, nisam ništa loše učinio, a gospodin se ispričao, 3 puta se ispričao i rekao da se to više neće nikad dogoditi, jer ja sam ga zamolio da u buduće takve filmove ne prikazuju ne samo u našoj vijećnici, nego da je ne prikazuju nigdje ni u Hrvatskoj. Da je tako možda reagirao... Bilo je to diskretno, nije to bilo jasno, tako oštro. Ali da je to napravio netko iz neke druge stranke, možda iz HDZ-a ili recimo HDSSB-a, odmah bi vjerojatno rekli da je incident. A ovako ipak, vi ste se odlučili to napraviti i oni su... Nije to incident. Ne znam šta bi radili ovdje u HDZ-u, ne bih htio komentirati. Ali ja sam korektno zamolio i bio sam u tom pogledu čvrsti, drugi put ne bi dozvolio. Odlikovanje za gospodina Veljka Mandića. Da. Vidjeli smo u prilogu šokantne fotografije mučenja tog čovjeka. Prošao je strašnu torturu od svojih sunarodnjaka. Ovakvim potezom, odlikovanjem za gospodina Mandića, vi ste i kao gradonačelnik, to je bila i vaša ideja, poslali vrlo snažnu političku poruku. Naime, u Hrvatskoj postoji na stotine, siguran sam, dakle, građana srpske nacionalnosti koji su se u Domovinskom ratu borili na hrvatskoj strani, na strani svoje Republike Hrvatske. Ima i, dakle, i na stotine i muslimana, bošnjaka i drugih pripadnika nacionalnih manjina. Međutim, ovo je ovako, barem medijski eksponirano, prvo takvo odlikovanje. Kako to da ste se odlučili na ovakav potez? Sasvim normalno. Gospodin Veljko Mandić je inače i danas, pored sve te golgote koju je on prošao, a prošao je da od svojih sunarodnjaka je nastradao jer su ga upravo ekstremisti SDS-a zarobili. Nastradao je, golgotu je prošao,
ne znam da li znate, od dijabetesa kojeg je dobio, dakako od straha, od dijalize tri put tjedno na koju mora ići, ostao je bez noge, sve su to posljedice, trbušna kila i tako dalje. To su posljedice upravo tih tortura koje je on prošao. Čovjek je jedva izvukao živu glavu i evo ja smatram da njega treba odlikovati, ja sam to i predložio predsjedniku Republike, za upravo taj doprinos koji je onda u ratu i gdje je pokazao i gdje se usprotivio onima koji su htjeli nešto drukčije da to bude u Hrvatskoj, odnosno koji su priželjkivali Veliku Srbiju. Što je sa žao mi je, ispričavam se, žao mi je što evo ta njegova žrtva ili to herojstvo, obzirom da je i Veljko je inzistirao, imali ste i u prilogu, inzistirao je na tome da već jedanput se, i on je stalno ponavlja, procesuirajte zločine, procesuirajte pojedince, procesuirajte onoga koji je to učinio, nemojte narod, jer narod ne može biti kriv, mogu biti krivi pojedinci. Međutim, meni je žao evo, što ta žrtva, to herojstvo nekako zasjenilo je medijski, nije otišla ona poruka koja je trebala dakle ići, a to je taj poziv, nego se više išlo na ono tko je, kakav je to sukob između jednog bivšeg i sadašnjeg predsjednika. O tome ćemo isto, međutim, eto, ja sam namjerno, to je Bujica vrlo ozbiljna emisija i namjerno smo krenuli sa onim što je najvažnije toga dana što se dogodilo, to je upravo odlikovanje za gospodina Veljka Mandića. Gospodine Ronko, što je sa kažnjavanjem zločinaca, odgovornih za logore? Postoje neke presude, međutim postoje i prijave HVIDRA-e, čini mi se državnom odvjetništvu, gdje se vidi da još uvijek nisu svi pojedinci procesuirani od strane hrvatskih institucija. Zašto se čeka 20 godina? Što sta dugo i ima dosta informacija, što vi znate o tome? Pa gledajte, ne možete puno znati jer istrage se još i dan danas vode. Činjenica je da je u nekom proteklom razdoblju od 95. na ovamo doneseno 6 pravomoćnih presuda. Pojedinci su osuđeni sa naravno imenom i prezimenom. Osuđeni je od koliko ja znam negdje od 5 pa do 20 godina. No moram vam reći da evo recimo grad Požega. Grad Požega je, osim nešto avionskih bombi koji su pale, grad Požega je sačuvan od ratnih razaranja. Sačuvan je zahvaljujući 63. bataljonu Zbora narodne garde i slavnoj 123. brigadi. Ali na 20 minuta od Požege vam je taj logor. Na 20 minuta. I tu su počinjeni strašni zločini. Za 21. još ne znamo sudbinu. Od 2008. godine nemamo niti jednoga procesuiranoga zločinca. Ovaj novi ustroj, odnosno prošle godine pretprošao je zakon kad je donesen o sjedištima sudova i državnih odvjetništva, to je izuzeto iz županijskog suda, odnosno i županijskog državnog odvjetništva, prenešeno u Bjelovar. Od onda stoji nekakvih poteza, koliko ja imam saznanja, nema. Što je radilo HDZ-ovo pravosuđe sve te godine? Pa ne znam, ja osobno sam ogorčen jer je Požega ostala bez županijskog suda, nadam se samo privremeno, nadam se da ćemo to vratiti. Požega ima svoju tradiciju, ima povijest od predturskog doba, turskog Marije Terezije i tako dalje. Ovo da ja sam to naelaboriram u ovoj vašoj emisiji. Ja vjerujem da ćemo to i vratiti, a bavili su se nečim drugim, a ne oni možda što su trebali. Bavili su se između ostalog i vama umjesto recimo odgovornima za zločine u logoru na samo 20 minuta. Kad budete 9 mjeseci u bolnici i da budete na rehabilitaciji, onda dobijete prijavu za sukob interesa. Onda vam je to jedna bila politička igra u kojoj vam presude, kojoj vas kazne i tako dalje. A onda morate se žaliti. Onda naravno da je Upravni sud to poništio. Ali eto, prošlo je vrijeme, mislili su bit će prije, ja sam očekivao da će i nekoliko puta sam pisao dopise Upravnom sudu, dajte riješite mi to prije izbora jer ja idem na izbore, hoću da budem čist. Međutim, evo,
čekalo se, pa je to presuda je naravno, ni mogla ni biti drugačija. To je poništeno, ali naravno poslije izbora. Bolje da su se svo to vrijeme ipak bavili i dalje, mislim, ovim zločincima. No, a oni se bavili zločestočama, ali dobro. Da. Ipak ja ću vas morat pitati, iako to nije bila, nije bilo prvenstveno važno u događaju početkom tjedna, ali dogodile su se nove čarke na relaciji Mesić-Josipović. Je li uistinu riječ o nekakvim malim nesporazumima ili nekakvom sukobu koji je puno dublji? Ja vas to ne pitam slučajno. Poznato je da ste vi, gospodine Ronko, prijatelj i bivšeg predsjednika i sadašnjeg predsjednika. Kako vi gledate na to njihovo medijsko prepucavanje? Pa gledajte, ja imam tu sreću da znam i jednog i drugog i da sam, evo, mogu reći tako, prijatelj s jednim i s drugim. Ja baš to ne doživljavam kao velike čarke. Mislim da se to dosta ovako medijski eksploatira i to je glavna vijest i tako dalje i tako dalje. To su glavna pitanja, mene to po prilici smeta. A onda znate, kad vas malo isprovocira novinar sa pitanjem, onda i vi malo reagirate oštrije nego što treba. I jedan i drugi predsjednik su velike i osebujne ličnosti. Svaki imaju svoje velike zasluge. Složit ću se s time da je predsjednik Mesić, kako je ono bio rekao, on je uvijek predsjednik, pa sad sa ovlastima ili bez, ali evo, po meni on ima i određene kontakte i može nam dati i određene savjete, ima svoje iskustvo i tako dalje. Da li će on savjetovati predsjednika Josipovića manje, više ili nikako, to ovisi o predsjedniku Josipoviću i njegovim potrebama, ali isto tako predsjednik Mesić još može puno, puno dati. Samo jedan primjer, imamo diplomatu Budimira Lončara, 88 godina je čovjek, predsjednik je Savjeta za međunarodnu i vanjsku politiku. Zašto ne, ima svoj ured, čovjek radi i tako dalje, kako ne bi mogao onda predsjednik još djelovati? Kad pričamo već o predsjednicima, mnoge kontroverze prije godinu i pol dana izazvala je vaša odluka da pored atletskog stadiona u Požegi podignete spomenik prvom hrvatskom predsjedniku, pokojnom doktoru Franji Tuđmanu, čini mi se povodom 19. obljetnice oslobođenja Požeške vojarne. Kad ste to napravili, što vam je tada rekao Mesić? 20. obljetnice narodne zaštite. Da. Koja još nema svoj status, a trebala bi ga imati. Ali što vam je na to rekao Stjepan Mesić kad ste digli spomenik Tuđmanu u Požegi? Ovako, spomenik Tuđmanu, bista koja je postavljena u ulici doktora Franje Tuđmana, postavljena je prvom hrvatskom predsjedniku. On je prvi hrvatski predsjednik, kako god to okrenete. I kao i što je prvi kralj to mislim, početak i kraj. I nije vam smetalo to što ste, recimo, vi ste u SDP-u, kako je reagirao gospodin Milanović? SDP-u gradonačelnik diže spomenik Tuđmanu. Gledajte, nemojte tako to postavljati. Predsjednik Tuđman je prvi hrvatski predsjednik i zato je podignut mu je spomenik. To sa SDP-om nema nikakve veze ili sa bilom kojom strankom nema apsolutno, po meni barem nema nikakve veze. Ne bi se složio da ga mogu svojatati više ili ovi iz HDZ-a ili iz bilo koje druge stranke. Kad pitate šta je rekao predsjednik Milanović, po prilici kad sam bio gotov, u klubu sam rekao predsjedniče, ja sam napravio, podigao taj spomenik. Kaže, u redu, to je prvi hrvatski predsjednik. To je bio njegov odgovor. Pa eto. Pitali ste me za predsjednika Mesića. Eto, to mi... On nije ništa rekao. On nije komentirao. A gospodin Josipović? Gospodin Josipović je 12 sati nakon što smo otkrili spomenik položio vijenac i odao počast predsjedniku Tuđmanu. Pa to ipak možda govori mnogo toga. Ja to malo gledam i ovako, znate, pokojni Tuđman je iznimno cijenio i Ivicu Račana. Vas osobno smatram baš pravim Račanovcem, pa možda se i možda u tom grmu leži. Pa svi smo mi Račanovci. Da. Recite mi, gospodine Ronko, tamo je na otvorenju pored gospođe Ankice Tuđman bio i Miroslav Tuđman. Jeste. Gospodin Miroslav je sad izabran u parlament. Jel se sretnete, popijete kavu? Da, sretnemo se, popričamo, kavu ne popijemo. Prosto iz razloga što ja već neki 17 godina ne pijem kavu.
Član ste, kad već, evo, sad smo došli do tog sabora, cijeli ovaj tjedan aktualan je proračun. Malo ćemo sad o nekim ozbiljnim temama. Pa i ovo su ozbiljne teme. I ovo su ozbiljne teme. Kao potpredsjednik odbora za obranu. Pa eto, što kažete, to pitam sve svoje goste, jer to mene nekako baš i smeta, što kažete na to kresanje budžeta Ministarstvu obrane? Pa mislim da proračun, odnosno baš kad je u pitanju Ministarstvo obrane, proračun nije kresan. 4 milijarde 828 miliona kuna je određeno za Ministarstvo obrane, dakle onoliko kolika je bila, ako tako mogu reći, i projekcija one bivše vlade koja evo nije prošla na izborima. Dakako da je to malo, ali ne možemo više. Međutim, ovo će biti dovoljno, barem koliko smo mi u odboru, koliko mi u odboru imamo saznanja i koliko smo sa ministrom razgovarali, to će biti dovoljno da oružane snage mogu funkcionirati. Čak će se nešto pojačati sama obuka. Pojačat će se i sredstva za misije i za održavanje borbene i neborbene tehnike. A evo mogu vam reći podatak, nadam se da mi ministar neće zamjeriti, ide se u izgradnju vojarne u Petrinji i 10 skladišta streljiva. Vaš 20 godina... Svakako to nije dovoljno. Znate, sad kad bismo proširili priču o našim avionima, pilotima, hrvatskom nebu i tako dalje, pitanje kud bi došli. Ali u danim uvjetima mislim da Ministarstvo obrane je dobro prošlo i da će odraditi svoju funkciju, odnosno da će to biti koliko toliko. Vaš 20 godina mlađi kolega, također zastupnik iz Požege, on je u opoziciji u HDSSB-u, dr. Dražen Đurović, gostujući u TV Bujici, prigovarao je vlasti na smanjenju sredstava za poljoprivredu. Imali su i dosta amandmana ljudi iz HDSSB-a vezano uz to i za razliku od Laburista i HDZ-a nisu a priori rekli da neće podržati proračun. Rekli su da ga hoće podržati, ovisno o tome koje od amandmana ministar Linić prihvati. Što vi mislite? Eto, dolazite iz jednog kraja gdje je poljoprivreda vrlo važna za preživljavanje, za ostanak ljudi u hrvatskoj regiji Slavoniji. Nije cilj da se svi sele u gradove. Je li ovaj proračun ipak trebao biti malo obzirniji prema hrvatskom seljaku? Da, na prvi pogled kad pogledate, onda je dakle trebao biti, kako vi to kažete, obzirniji prema hrvatskom seljaku i prema Slavoniji. Međutim, kada uzmete situaciju u kojoj se nalazite, onda dođete u jednu pat poziciju. Kolege iz HDSSB-a da kako da drže do Slavonije, jednako kao i što mi, bez obzira smo li u SDP-u ili u HNS-u, držimo do Slavonije i željeli bi da to bude daleko izdašnije iz samog proračuna. Ali toliko je koliko je i doista se nije moglo. I pitanje je kako će na kraju sve ovo završiti, obzirom i na nekakva gibanja u svijetu i Europi i sa naftom i tako dalje. Pa evo i ovo sad posljednje što nam se dešava u Siriji, povratu eventualno INA i tako dalje, gubitak nekakve 2 milijarde kuna koje se procjenjuju. Što se tiče kolega iz HDSSB-a i amandmana, drugačije vam je, znate, podnositi amandmane kad ste u poziciji i kad ste u opoziciji. Kad ste u opoziciji, onda počesto to radite i na način da se, ajde ja ću reći, da na neki način podiđete i nekakvom biračkom tijelu. Ali gledajte, znate kakva je situacija. Ne moram to govoriti, ne moram ponavljati ni u vašoj emisiji, ali imate ukupno nekakvih 76 amandmana i imate 3 milijarde 180 miliona kuna kroz amandmane. Dajte, molim vas, dijeto. Inače, ne otkrivamo godine gostu, jer to je nepristojno. Ali ja ću reći da iz jednog drugog razloga. Da? Vi imate 62 godine, a imate dobro, ja čak... nisam dama, nije problem. Da, ali imate i 40 godina radnog staža, gospodine Rom. 42. Znači, radite praktički od 19. godine.
i nije vam palo na pamet da makar i na jedan dan, recimo poput gospodina Šeksa, odete u mirovinu? Gledajte, ja se osjećam još mlad kad se u pitanju godine. Kad je u pitanju nekakav radni staž, mislim da još mogu puno dati i zato nisam htio raditi, ajde ja ću to nazvat, politički suicid. Znači da oni jesu to napravili, ali dobro. Ne bih htio komentirati. Da vidimo kako su glasali gledatelji, baš me zanima današnji odgovor. Da Hrvatska s novom vladom ipak može izaći iz krize, misli čak 62% gledatelja. Poprilični optimizam, gospodine Ronko. Eto, možete li za kraj komentirati rezultate? Pa ja samo mogu reći da ćemo sa ovom vladom u sve poteškoće koje jesu sigurno izaći iz krize. Jer ova vlada je imala petlju da se uhvati u koštac i da ćemo proliti mnogo još znoja, ali da ćemo sigurno izaći iz krize. I u to ulijevaju povjerenje i naši ministri i dakako prvenstveno premijer, evo mi zastupnici i svi oni koji će nastojati dati sve od sebe, a naravno i građani su shvatili da smo došli pred zid i da ovako dalje ne može. Ali da će biti teško, bit će ne teško, nego preteško, izuzetno teško. Gospodine Ronko, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama.